za uhićenje koje su slijedile. To je čista slučajnost. Svemir se poigrao sa njihovim sudbinama. Oni su baš odlučili promijeniti karijeru u tom trenutku i evo, došlo i uhapsilo ih. Evo, tak to možemo čitati. Pa naravno da je jasno, potpuno je jasno, da je Andrej Plenković postavio pravilo, može uhićenja, ali ne dok su na dužnosti, kako ih se ne bi moglo povezivati sa mnom i sa mojom vladom. I na taj način zapravo je on namjeravao riješiti problem korupcije u HDZ-u. Dakle, rješava ga se sada tako da informacije o trenutku uhićenja ranije dođu, ne znamo točno do koga u HDZ-u, da onda vjerojatno to saznaju i ljudi koji trebaju dati ostavke, daju ostavke, pričekaju uhićenje i idu u neki u Remetinec, a neki negdje drugdje. Zašto to govorim ovako malo sarkastično? Zato je jasno, potpuno je jasno bilo, iz jedne rečenice kod ovog zadnjeg uhićenja koja se pojavila u medijima, a ta rečenica je glasila: uhićenje je u tijeku, kaže izvor iz HDZ-a. Nas HDZ obavještava o toku istražnih radnji, uključujući uhapšenje. I kako je to normalno? Dakle, ta jedna rečenica ocrtava ono što se zapravo događa. Nas izvor iz HDZ-a obavještava o istragama i njihovim finalizacijama. Evo. Novi list jutros izlazi s tezom zašto je Šarić znao da će biti uhićen. Kaže, na predsjedništvu Sabora nije dogovoreno da će se glasati ovaj prošli petak, pa je to naknadno vama došlo kao... Tako je. Je li to točno? Tako je. Znači, nije se trebalo glasati ne. Za ovaj petak? Nikad se ne glasa prvi tjedan, to je izuzetno rijetko. Glasa se obično, znači svaka dva tjedna imamo glasanje, kad se znači nakupi dovoljan broj zakona koje trebamo izglasati, onda dolazi glasanje. I to je svaki drugi tjedan. Mi smo isto bili iznenađeni da se glasa odmah sad prvi tjedan, ali evo sad znamo zašto. Mislim, ja si mogu zamisliti kako je taj razgovor išao, da zove neko njega iz vlade. Čuj, hapsit ćete, pa kad, čuj, pa trebali bi odmah, a ne može, nema sabora da me razriješi, ne može me razriješiti. Dobro, pričekat ćemo onda taj petak, stavit ćemo glasanje odmah. Jel može da te uhapsimo u petak? Čuj, nemoj, imam još nekaj za vikend, neku fešticu, pa dobro, onda ćemo u ponedjeljak. Evo, tako to. Glavni državni odvjetnik jučer kaže da dan dva prije uhićenja tu informaciju ima 100 ljudi i da eto, da je možda tako gospodin Šarić saznao. Pa dobro, kako je normalno da tu informaciju kao prvo ima 100 ljudi, pa između ostalog i taj kojeg treba uhapsiti, jer mislim, vjerojatno, da uvijek postoji neka opasnost od bijega, jel tako? I da se policija valjda trudi da taj kojeg trebaju uhitit, možda to baš i ne zna, pa da se ne stigne pripremit i otići preko granice ili, ne daj Bože, rezervnu domovinu koju ima dosta velik broj naših političara, pa valjda je cilj da ne zna. Ovdje je potpuno jasno i jednom i u drugom slučaju da su znali, da su dali ostavke, da su ju dali po političkoj naredbi, jel? Otišli sa tog mjesta da ne bi više bili dužnosnici, ovaj se je razriješio u Saboru da ne bi bio dužnosnik, i da ih se onda kad ih se uhiti da to bude na najdužnosničkoj poziciji. Zašto je to važno Andreju Plenkoviću? Ako pogledate rejtinge unazad nekoliko godina, jedini trenutak kad je ozbiljnije pao rejting HDZ-u je bilo kad se uhitilo ministra Horvata na dužnosti. To je bio ozbiljan problem za Plenkovića, da su mu uhitili ministra na dužnosti. Evo sad je odlučio da će ih prvo razriješiti dužnosti, pa da onda mogu krenuti put Remetinca.